Dobro večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Mrežu politike. U poslednjoj emisiji u ovoj sezoni analiziramo aktualna politička zbivanja i naravno sve što se zbivalo tijekom lokalnih izbora, rezultate, smjene političara. U studiju pozdravljam političkog analitičara Žarka Puhovskog. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, odmah na početku ću vas pitati, je li vladajuća stranka sada mirna što se tiče većine u Saboru? Dobri su ruku Silvana Hrelje. Oni su mirni, mi smo mirni, idemo na more, sve je to u redu. Problem je nastao opet tomu što se htjelo imati rezervnu varijantu za slučaj da Čačić možda ozbiljno shvati svoje riječi. Oni koji znaju Čačića znaju da ta šansa nije velika da on samog sebe ozbiljno shvati, ali za svaki slučaj još jedan se glas našao, odnosno jedna ruka. Pričajmo, po mom sudu, problem nije Hrelja. Problem je to što postoje stranke, kao što je Hreljina, koje nemaju drugu logiku nego tu. Hreljina stranka je zapravo sindikat. To je sindikat koji se bavi interesom umirovljenica i umirovljenika. I ako vi meni kao zastupniku te stranke ponudite povećanje mirovina, jasno da ja to moram prihvatiti. Ja nemam ideologiju, ja nemam program, ja vodim stranku koja je sindikat. Takva stranka ne bi smjela postojati. Meni se čini da ne bi smjela postojati stranka koja ne mogu biti član. Stranka mladih, stranka žena ili za vas stranka umirovljenica, umirovljenika, ovako je nakon. Dakle, da stranke moraju biti opće orijentirane sa općim programima. I onda mogu prigovarati, štovani gospodine, vi ste zabrani na listi A, a prešli ste na listi B. Objektivno, Hrelji se ovo ne može prigovoriti jer on je sindikalac. On ide onima, po logici onih koji zastupa, koji mu nešto nuda. To je bio HDZ jer je na vlasti. Ali vidimo da uvijek, znači, u tim nekakvim političkim okupljanjima umirovljenici imaju presudan glas, odnosno presudnu snagu. Imaju kod nas stalno nekakve manjine presudnu snagu. Malo umirovljenici, malo etičke manjine. Uz napomenu da je Hrvatska jedna od rijetkih zemalja koja nema pravobranitelja ili pravobraniteljicu za starije osobe. O tomu govorim već godinama i bilo je to u jednom trenutku pri kraju mandata gospođe Kosor. Napravljen je dobar zakon, to je odmah nova vlada Milanovića. Da li to bilo protokolarno, čisto samo, dakle, pro forme? Ja mislim da ne. Kao što imamo pravobranitelja za ravnopravnost spolova i za djecu i za invalide, ne vidim kako to da skupina koja raste i postotku čuje sve veća i koja je veoma često žrtva različitih vrsta pritisaka. Nasilje obitelji nije samo nasilje protiv žena i djece, nego je veoma često protiv starijih ljudi. O tomu se praktički ništa ne govori i nema posebnog pravobranitelja. Što je nešto na čemu bi, recimo, gospodin Hrelja trebao inzistirati. Znači, Hrelja bi u ovom slučaju mogao biti pravobranitelj za umirovljenike. Naprimjer, kad prođe mandat, recimo. Politički gledano, hoće li ovime Hrelja više dobiti ili izgubiti? Dakle, s jedne strane, za podršku vladajućima izborio se za određena prava za umirovljenike. Dakle, vidit ćemo tek hoće li se to i što točno obistiniti. Ali je, s druge strane, promijenio politički dres. Kako se to, dakle, može odraziti, znači, dugoročno na njega kao političara? Mislim da on ne može puno izgubiti ako bude ispunjen obećanje. Ako ne bude, ispao je naivan. A naivnost je jako simpatična ljudska osobina, ali je zločin u političkom životu. Biti političar ili političar koji je biti naivan, to je zločin. U privatnom životu to je, ponavljam, opet veoma simpatična osobina koju bi svatko rado imao, to znači jednu vrstu otvorenosti i bez predrasuda i tako dalje. U političkom životu vi ne smijete biti naivni. Dakle, ako ispadne naivan, onda je puno izgubio. Ako mu obećanja budu realizirana, onda je on zapravo pobjednik, ovo drugo će se zaboraviti. U mnogim krajevima Hrvatske došlo je do smjene do sada vrlo utjecajnih političara za koje se znalo reći da su lokalni šerifi. Što vas je kao političkog analitičara u toj cijeloj priči najviše iznenadilo? Dvije stvari su me iznenadile. Pobjeda HDZ-a u Varaždinu, to me jako iznenadilo. I također poraz HDZ-a u Šibensko-kninskoj županiji. To su dvije na prvu loptu. A poraz HDZ-a u Splitu? To me nije iznenadilo, jer su izgubili od ljudi koji su bili malo ljevičari, malo antisemiti, malo ustaše. Dakle, imali su pravu mješavinu koja je mogla dio ljudi prihvatiti. A znalo se da je HDZ izgubio u Splitu svojeg Vasu Brkića koji se tamo zove Škorić i ostaje bez onoga koji poziva ljude na izbore. Tako da legendarna HDZ-ova glasačka masa
nije dobro funkcionirala. Pogledajte rezultate HDZ-a u izboru župana u Splitu i u izboru gradonačelnika. I što je još iznenađenje, malo je falilo da se zaista dogodi, da IDS izgubi Istarsku županiju, tu je falilo 40 glasova. Uh-huh. Da, definitivno je Istra nedavno bila utvrda IDS-a. Dakle, nakon 20 godina vladanja izgubili su Pulu, ali izgubili su i Pazin. Boris Miletić se do pozicije župana, dakle, za dlaku provukao u srazu sa protivkandidatom Ferićem. Koju poruku su, dakle, Istrijani poslali IDS-u? Poruka je bila opća u čitavoj Hrvatskoj i svodi se na nešto što su jedne engleske novine objavile u zadnjim tjednima vladavine Margaret Thatcher. Poruka je glasila: nije ona loša premijerka, ali dosta nam je da je stalno gledamo. Mm-hmm. Ovdje je bilo to tako da ljudi nisu htjeli gledati iste fizionomije, htjeli su nove ljude. Bili ti ljudi iz HDZ-a, na primjer u Varaždinu, ili protiv HDZ-a, na primjer u Šibensko-kninskoj županiji, bili ti ljudi, u Istri nije bilo drugo moguće, izvan IDS-a ili ne, dakle, još uvijek IDS jak, ali ne kao prije. To se dogodilo naravno i u Zagrebu, dijelom i zato što je Bandić umro pa je bilo lakše, ali dogodilo bi se inače. To nije malo nedostajalo da se dogodi i u Dubrovačkoj neretvanskoj županiji. Dakle, bilo je tih mjesta u kojima se doista događaju neobične stvari, ali osnova je nove fizionomije. Ne novu politiku, ne novu ideologiju. Nisu ljudi prelazili s ljevice na desnicu i s desnice na ljevicu, nego su naprosto htjeli, kako bi rekao drug Staljin, nove kadrove. A je li činjenica, evo, da na neki način došlo do smjene generacija, došli neki novi klinci na izbore u tom smislu? Pa da, ali nisu to baš tako mladi ljudi. Kurz je već 5 godina kancelar Austrije, on je 6 ili 7 godina mlađi od Tomaševića. Ali ljudi koji su davali glas, znači... Da. Dakle, u političkom ansamblu ima nekog pomlađivanja, ali recimo tako relativno. Ima novih ljudi koji su uglavnom mlađi, ali ne svi. Pitanje je, još uvijek nemamo sve podatke, koliki je postotak mladih ljudi zapravo izašao na izbore. Jer do sad je bila situacija takva da je postotak mladih ljudi bio uglavnom veoma nizak. Moja pretpostavka, ne znajući podatke, da je u Zagrebu ovog puta bio nešto viši postotak mladih ljudi, jer Možemo jest opcija za mlade ljude, ako i nije opcija mladih ljudi. Vjerojatno se to može pokazati i u Istarskoj županiji. Vjerojatno je i novi gradonačelnik Knina i novi župan Šibensko-kninski također dobio dio novih ljudi. Ovo novi ljudi ne moraju znači ujedno i mladi. To mogu biti ljudi koji recimo zbog razočaranosti zadnja 3 ili 4 izbora nisu izlazili na izbore, pa su sad odlučili da je vrijeme, da je zbilja dosta, treba nešto promijeniti. Mogu imati 50 godina pa su novi birači. Do sada smo znali, dakle, da dobiješ određeni politički kredibilitet, moraš i za sebe imati određenu stranačku infrastrukturu. Međutim, ovi izbori su pokazali da su uspjeli brojni nezavisni kandidati koji su izgurali velike političke stranke. Tako je. I sad je to jedan fenomen koji se dogodio. Dakle, evo, kako to možemo uopće precizirati? Dogodio se ono što zovemo momentum. Čak bih rekao da se to može nazvati prezirom spram profesionalne politike. Ne nezadovoljstvo, nego naprosto preziru. Reći nekom danas da si profesionalni političar doista znači da očekuješ ružnu reakciju. Ili zato neko kaže pa ne misliš to da ozbiljno itd. I sad se pojavlja, i to je ne paradoks, pobuna protiv toga, koja ima u sebi jednu vrst zatvorenog kruga. Ja se bunim protiv političara, kandidiram se protiv njih, bivam izabran, i sad sam ja političar. Ali ja samoga sebe još uvijek ne shvaćam kao političara. Čisto simbolički, imali smo takvu situaciju. U Sloveniji na prvim izborima 90. godine je pobjedila koalicija koja se zvala Demos, Demokratska oporba Slovenije. Oni su bili na vlasti i zvali su se dalje Demokratska oporba. Isto je bilo u Srbiji 2000. Demokratska oporba, odnosno opozicija, je pobjedila, DOS, koji su se dalje zvali opozicija ili oporba, bili su na vlasti. Dakle, ljudi uopće nisu još shvatili da su na vlasti, a već su na vlasti. Nisu shvatili da su sad oni političarke i političari, od Tomaševića na lijevo na desno, nego samo to da su maknuli stare političare i došli na njihovo mjesto.
Među onima koji su veći, možemo reći, izborni gubitnici je i reformist Radimir Čačić. Je li njegovo uvjetovanje HDZ-u, dakle HDZ-u za podršku u Saboru, da na lokalnoj razini ne koaliraju sa Ivanom Čehokom legitimno, ili to bila čista ucjena? To je čista ucjena, ali ucjena je nešto što je legitimno u političkom životu. Radi se o tomu da trebate moj glas i ja ću vam reći vi ćete dobiti moj glas po tim i tim uvjetima. To se može zvati ovako ili onako, ali ja imam pravo disponirati svojim glasom. Ja sam dobio svoj glas u okviru izbornih pravila, dakle imam legitiman glas i imam s time pravo postupati po svojem nahođenju. Moje nahođenje je, na primjer, da neću Čehoka ili Čehoka da neće Čačića. Tu se Čačić malo zaigrao i pogotovo nakon Hrelje je došao sad na neki način u drugi plan. Ali radi se o tomu da je on čovjek koji je doista svašta prošao u ovoj politici Hrvatskoj, ima veliko iskustvo. Plenković o njemu uvijek govori sa velikim poštovanjem, jedan od nekoliko figura u Hrvatskoj kojima govori s poštovanjem. Jedini put kad sam vidio Zorana Milanovića da je bio osobno pogođen je bilo kad je kao predsjednik vlade najavio da Čačić odlazi jer ide u zatvor. On je tada doista djelovao osobno pogođen. Dakle, Čačić je čovjek koji ima autoritet, koji ima iskustvo, međutim, naprosto nema bazu. Ovdje se radi o tome imati 5000 ili 15000 glasova, to je ime igre koja se igra. A kada govorimo o Borisu Miletiću, kakva je njegova politička budućnost? Evo, dakle, doslovce čovjek se provukao za dlaku. On je, kako kaže stara poslovica, ušao u prevelike cipele i to u prevelike šuplje cipele. Dakle, M nema kapacitet od Jakovčića nadalje, da ne govorimo, ali čak ni Flegin, a već je Flego bio kao politički kapacitet ispod razine Jakovčića, bez obzira na sve repo je to ostavljam po strani. A on je još ispod političke razine Plege i istovremeno on je čovjek koji je naslijedio te cipele već sa rupama, luknjama, što bismo rekli u Zagrebu, i teško da će ih lako popraviti. Ja mislim da će ih uopće popraviti. Ja mislim da je on za jedno vrijeme zadnji župan IDS-a, ako se čuda ne dogodi u narednim godinama. Ali Dakle, ne vidite baš blistavu budućnost IDS-u isti? Ne. Teško će ići u Europski parlament, što je Flegi uspjelo. 4 godine, naravno, dugo razdoblje, ali tako se sad čini. Koliku težinu ima funkcija gradonačelnika bez većine u gradskom vijeću, dakle kao zakonodavnoj vlasti? Primjer, mlada samoborska gradonačelnica Petra Škrobot računala na podršku nezavisne Irene Franceković, koja se pak priklonila koaliciji HSS-SDP. Iako je bila njihov najveći kritičar u prošlom sazivu, dakle, gradskog vijeća, time je postala predsjednicom gradskog vijeća, dakle, u toj kombinaciji. Dakle, to je zapravo, opet govorimo kako je politika umijeće mogućega. A leži li slaba izlaznost na izborima upravo zbog te činjenice? Dakle, da, eto, znači, praktički glas za promjene, kao u ovom slučaju, zapravo rezultira pobjedom suprotne strane, koju glasač ne bi želio ni pod razno. Mi imamo u onom što zovemo praktično polje djelovanja, situaciju da mi nikad točno ne možemo procijeniti efekte onoga što kažemo ili što učinimo. Ja kažem nešto da bih vas napao, vi to shvatite kao kompliment, na primjer, ili obrnuto. Dobro, govorimo 4 godine sustavno kritiziranje. U najjednostavnije, a pogotovo u kompleksnim političkim situacijama u kojima imate sam govor politički, imate političku organizaciju, imate političku ideologiju i imate nekakav kontekst. Kontekst je bio Belja koji je bio vjeren da će on, HSS, to sam ja, dobiti izbore preko svog nasljednika, kao što je to recimo u Rijeci uspjelo, Obersnelu ovdje nije, i da se ne treba time puno baviti. Onda je ispalo da to gubi. Nova pobjednica se nije snašla. U prvih 5 minuta ga je trebalo uhvatiti, što bi se reklo, Kajrosov čuperak, dakle trenutak u ruke. I dogodilo je se da je, ja ne dođu isto večer, već dođu sutra dan, ali moja mila draga za drugog se udala, kako je to već išlo. Dakle, ona je došla drugi dan, a ova se već udala na drugu stranu. I to je logika. Ta logika se može promijeniti. Međutim, toga imamo na niz mjesta, od Splita, Županije, u Rijeci je to moguće itd. Pa i u Zadru još uvijek nije sasvim sigurno. Sve će se te stvari zapravo rasplesti krajem godine
kad se bude odlučivalo u budžetu ili proračunu, jer tada je moguće oboriti vijeće, odnosno skupštinu, ići na nove izbore. Ta će se naći ljudi ili mogli bi se naći ljudi koji bi odlučili malo se poigrati, igrati va-bank, kako se to kaže, pokušati izazvati nove izbore. Može li se to Puljku dogoditi u Splitu? To se Puljku dakako može dogoditi. Pogotovo zato što su tu igre potpuno osobne, manje čak politička, više baš osobne. Neću s njim jer on je meni i tako dalje. Jer su tu se događale i sa, ne toliko sa posljednjim gradonačelnikom koji je pak glumio finoću, ali sa gradonačelnikom prije njega su se događale naravno svakakve stvari i to je ostavilo traga. I vi imate ljude koji će odmah sutra pristati na nove izbore da ne budu s njim u koaliciji, sa građanskom strankom. Kako gledate tu situaciju u Splitu da nema stabilne vlasti, znači dakle, političara koji može održati više mandata neku vlast? Vidjeli smo Kerum, jer tako, pa je bio HDZ-ov gradonačelnik, sada je došao Puljak. Situacija bio SDP-ov gradonačelnik prije tako, toga. Tako. Koliko je bio SDP-ov, to je drugo pitanje. Međutim, tu treba raditi analizu vjerojatno socijalnog sastava pučanstva Splita, koje se značajno promijenilo, koje više nije niti u radnom smislu, niti u smislu podrijetla, ono kako je bilo i prije 20 godina, kamoli prije 50, kad se govorilo o crvenom Splitu i tako dalje. I u tom pogledu mi se čini da ta mikstura ima svoje utjecaje. S druge strane, Split je dobio jedan veoma velik broj, nezanemariv broj ljudi koji su počeli dobro živjeti od turizma. I taman kad su počeli dobro živjeti je naletio COVID, naletila je pandemija. I oni su sad u šoku. Malo su imali gotovo u ruci ugodan, dobar život. I sad im je na neki način izletio iz ruke. I ti ljudi su potpuno politički nepredvidivi. Oni okolo doista lepršaju. I mogu prihvatiti, ti ljudi nisu zanemarili broj sa obiteljima, svih njih i tako dalje, mogu prihvatiti bilo kako jako obećanje, bilo kako jako riječ i to se pokazalo. Da kasnije ćemo doći do potresa, druge elementarne nepogode, praktički dobro, ovo je više epidemiološka priča. Ovo je socijalna konsekvencija pandemije. Jasno, ali govorimo dakle, koliko nekakve takve situacije mogu utjecati na preferenciju birača. Uglavnom, tko je birao Puljka? Koji su dakle, to njegovi birači? Dakle, znamo da su oni centar, pucali su na centar, ali oni su morali zagrabiti veliki bazen. Nema centra dovoljno. To su bili ljudi prije svega koji su protiv HDZ-a, načelno, i koji su iz razočaranosti protiv SDP-a. Uh-huh. Jer ih je SDP izdao, razočarao i tako dalje. Unutrašnjim frakcijskim borbama, neuvjerljivim kandidatom i slično. I to je ta negativna masa, prosvjedovna masa, koja je uvijek potencijal i istovremeno uvijek rizik, jer ne znate što će s njom biti za dvije, kamoli za pet ili za četiri godine, koliko su naredni izbori. Tako da se na to, ja mislim, ne može računati u ovom trenutku kao na činjenicu, nego kao dugoročno važeću činjenicu, nego kao nešto što je trenutak. A hoće li trajati, to visi o puno okolnosti. Opet i o pandemiji, i o ponašanju Puljka, i o ponašanju njegove supruge u Saboru. Čitav niz elemenata tu igra. Hoće li SDP konačno doći k sebi? Hoće li se HDZ vratiti u nekakvu jedinstvenu poziciju? To su sve nepoznanice koje u ovom trenutku onemogućavaju da se da jedan suvisao odgovor. A za samu političku stranku Centar, pretpostavljam da je to jedan dobar onako uzlet, odnosno vjetar u leđa. Apsolutno. Njima je dobro krenulo. Oni su čak uspjeli u trenutku kad se činilo da su ugroženi tim unutrašnjim raspadom, se izvući iz toga i biti jači nego ikada. Sad je pitanje što će dalje biti, jer gradonačelnik je odgovoran za sve. Danas je Tomašević morao odgovarati na pitanje zašto ljudi čekaju pred Velesajmom satima i ne mogu dobiti cjepivo, pa je na brzinu slao suncobrana i vodu i tako dalje. Dakle, vatrogasne mjere, takozvane, da ih ne vređamo vatrogasce. Jer je to sve stvar gradonačelnika. Pitanje ima li Puljak tu elastičnost da reagira dovoljno brzo na stvari s kojima se susreo. I drugo,
Za razliku od Tomaševića, mislim da sam bio prvi u Hrvatskoj koji je rekao da je Tomašević kandidat protiv Bandića dok je Bandić bio živ, s argumentom da on poznaje Zagreb kao Bandić. Ja nisam siguran da Puljak baš dobro poznaje Split. Ne, ne poznaje ga ni, ali ja nisam kandidat. Nije se baš pokazao znalcem. Hoće li dovoljno brzo naučiti, hoće li pokazati elastičnost, pa onda imati uspjehe? To je pitanje o kojem ovisi što će biti sa strankom. On je sad udarna točka te stranke. Kada smo govorili o tim mijenjanjima, dakle, političkog kaputa, adresa, treba li tu nekakav zakon mijenjati po tom pitanju? Ili smatrate da to doista je legitimno tek tako, dakle, promijeniti adres, pa makar si prevario birača, dakle, prelaskom na neku drugu stranu? Moje mišljenje je davno da treba ukinuti praksu u kojoj imamo sustav listi, odnosno proporcionalni ili razmjerni sustav od najnižih razina, od vijeća, četvrti nadalje. To nema nigdje u Europi. I uvesti naprosto izbore sa pojedinačnim kandidatkinjama i kandidatima i sa pravom reizbora. To znači, mi smo vas izabrali da nas predstavljate u našoj lokalnoj zajednici, ustanovili smo da ne radite to što hoćemo, sad ne znam, 10% upisanih birača pokrećemo zahtjev za opoziv, bit ćete opozvani ako protiv vas glasa više ljudi nego što je glasalo za vas na izborima. I to je onda pritisak na vas da ne pretrčavate svaki čas jedne strane na drugu. A s druge strane, lokalni izbori upravo nisu stranački izbori. Zato treba biti moguće da biram pojedinačne osobe kao kandidatkinje ili kandidate koje želim da me predstavljaju, a ne da ja moram birati neku čudnu stranku samo zato što je čovjek koji mi se čini da je dobar kandidat za moju, recimo, veliku zgradu u Zagrebu koja bi imala jedno mjesto u vijeću. Moram birati neku čudnu stranku jer tamo čovjek kojeg ja smatram dobrim kandidatom. Kada govorimo o tim neobičnim kombinacijama, suradnjama političkim nakon lokalnih izbora, pa jedno se dogodilo u Vukovaru između Ivana Penave i Željka Sabe. Kako komentirate tu taj politički brak, vrlo neobičan? Kaže stara izreka koja ne funkcionira baš jako dobro, ali ovdje izgleda je na mjestu. Ne funkcionira dobro u interpretaciji politike, ali ovdje izgleda na mjestu. Neprijatelj mojeg neprijatelja je moj prijatelj. Njih dvojica su ljudi koji su izbačeni iz svojih stranaka i oni sad imaju situaciju, svojim strankama pokažu kako oni mogu bez njih, a stranke ne mogu bez te dvojice kandidata. Dakle, Sabo i Penava su svašta jedan drugom rekli i napravili. Borili su se u nekoliko navrata, obično je Penava pobjedio, jedan put je Sabo pobjedio. I sad su odlučili da je pametnije da njih dvojica sklope sporazum i da pokažu SDP-u i HDZ-u možemo bez vas. I to je na lokalnim izborima dobro. Ja mislim da na nacionalnoj razini nije dobro, nego da pače opasno htjenje da se organizira politika bez političkih stranaka. Ali na lokalnoj razini to nije po sebi loše. Drugo je pitanje to što ja smatram da je Penava jedan po sebi dosta opasan tip političara. Ali zašto? Zato što se voli olako igrati teškim riječima. Ja mislim da je to čovjek koji nerijetko zapravo nije razumio što je sve govorio, ali ima osjećaj da će to izazvati skandal i to mu je bilo dovoljno. Sad bi se možda mogao primiriti. Onda bi to značilo da se i situacija u Vukovaru malo smiruje, ali to treba tek vidjeti. Pa hoće li njihova suradnja utjecati na odnose Hrvata i Srba, po vašem mišljenju, u gradu na Dunavu? Moglo bi. Pogotovo ako se pokaže da u srpskom dijelu pučanstva ta ideja odvojenih škola, vrtića i tako dalje nije baš toliko popularna. Oni su najavili spajanje. Tako je, da. Ali da u srpskom dijelu to nije tako popularno, pa ih onda spajanje, to srpsko pučanstvo ne bi toliko pogodilo kao što neki tvrde. Jer taj način govora koji oni imaju je naravno više manje isti. Oni trebaju učiti ćirilicu. Po mom sudu bi svi trebali učiti ćirilicu, ali dobro, mene ne pitaju. Oni mogu imati nekakvu svoju interpretaciju povijesti i tako dalje, iako je to isto malo dvojbeno. Upozorit ću na ono što imaju Njemci od 13. stoljeća, valjda nadalje. Kad su neke dvojbene stvari, djeca uče kršćanski izvještaj iz križarskih ratova na jednoj strani i arapski na drugoj strani. Ja mislim da tako treba reći ovdje. Srpski izvještaj na jednoj strani, hrvatski na drugoj.
Naučiti morate sve. Što ćete vi prihvatiti i vjerovati, to je vaša stvar, vaše familije, vaših prijatelja. U to nitko ne ulazi, ali vi morate znati jedno i drugo. A za spajanje? Ili to da, to je onda to je element spajanja. Uh-huh. I onda možete imati neke posebne elemente, ponavljam opet, ne znam, ćirilicu, ovo, ono. Ali u osnovi razdvajanje nije dobro. Uh-huh. Znači njihova suradnja može imati dobar Može imati dobre odjek. Efekte. Da. Koji su njihovi motivi, to je drugo pitanje. Aha. Ja mislim da je Penavin motiv ne naročito meni simpatičan. Ali ja sam davno naučio, u politici nije bitan motiv nego postignuće. Mene ne zanima što ste vi htjeli učiniti, kad ste izabrani funkcionar, mene zanima što ste vi učinili. Rezultati, da. Tako, imate li vi doma tri Pavelićeve slike, radite dobre stvari u javnosti, što se mene tiče, izvolite. Ali radite stvari u javnosti koje treba raditi. Gospodin Puhovski, upravo smo završili sa prvim dijelom emisije. Poštovani gledatelji, ostanite s nama, vraćamo se vrlo skoro. Dobrodošli natrag, poštovani gledatelji. Gledate emisiju Mreži politike. Politički analitičar Žarko Puhovski gost je ovotjednje i poslije emisije u ovoj sezoni. Evo, gospodine Puhovski, Zlata Đurđević. Je li njezin problem što se nije javila na javni poziv i što je pristala biti kandidatkinja predsjednika Republike Zorana Milanovića za šeficu najvišega suda? Po Ustavu samo predsjednik ima ovlast predlagati predsjednika Vrhovnog suda, predsjednik Republike. I tu je Milanović u pravu da na tomu inzistira. Ono u čemu Milanović nije u pravu, što je on pokušao preskočiti neke odredbe zakona o sudovima, koje se mogu činiti dvojbenim, ali koje je Ustavni sud potvrdio kao ustavne, kao ne neustavne. Na što je Milanović rekao, vi nemate pojma o Ustavu, vi ste kumovi, vi ste politička priča i tako dalje. I time je napravio situaciju u kojoj se našla u nevjerojnom grožđu gospođa koja je odlična kandidatkinja po mojem sudu, ja ju godinama znam. Ona je kao studentica dolazila na moja predavanja prije doista dosta godina, ali budući da je dama, ne mogu reći prije koliko. Gospođa Đurđević ima sve kvalitete za predsjednicu, ali ona naprosto ovim uvjetima nije mogla proći. Jer se našla u žrvnju... Je to kolateralna žrtva, možemo tako reći? Ona, to je užasno ružno. Taj koncept kolateralne žrtve je užasno ružan. To su živi ljudi. Ali ona se doista našla kao kolateralna žrtva sukoba Milanovića i Plenkovića, u kojem je onda došlo do toga da Plenkovićevi ljudi naravno ne daju svog predsjednika, a za Milanovićeve ljude važi jedna doista začuđujuća stvar koju je začuđujuće otvoreno jučer rekao gospodin Bauk. Ona glasi, nezamislivo je da SDP ne podrži kandidata koji bi predložio predsjednik Milanović, govoreći već sada o budućim kandidatima. Ta ideja da predsjednik države koji više nije u stranci ima takvu totalitarno orijentiranu sljedbu je zaista zabrinjavajuća. Pri čemu moram reći pošteno da je gospodin Bauk čak mene osobno branio i pokazao što je velika hrabrost unutar SDP-a da je spreman relativirati neke stavove predsjednika Milanovića. Ali kad se govori o načinim stavovima, onda se kaže SDP je čvrsto na braniku predsjednika države. Ovi su na braniku Plenkovića i onda je, tu ima Bauk pravo, jedino moguće da predsjednik Vrhovnog suda ili predsjednica bude izabran dvotrećinskom većinom. Po mojem sudu, logika ovog sadašnjeg zakona, što god je njemu Milanović mislio, jest da Milanović predlaže među kandidatima koji su se prijavili na natječaj. Ako nikoga ne predloži, natječaj se ponavlja. Ili ako onaj koga ili koju predloži ne bude izabran, natječaj se ponavlja. To je bilo jako ružnih stvari u odnosu na gospođu Đurđević, pogotovo intervencijama Karoline Vidović-Krišto koje su bile doista ružne. U nekim pokušajima Mostovih političarki i političarka da budu nešto srednje zločesti i tako dalje. Nisu točno znali koja im je pozicija. Ali to je dovelo do situacije da nemamo predsjednika Vrhovnog suda. To nije nikakva tragedija. Ima jedan problem, međutim. Stvar je sasvim jasna. Ako do 15.7. ne bude izabran, što vjerojatno neće biti novi predsjednik, nasljeđuje ga, odnosno njegovu funkciju preuzima sadašnji zamjenik predsjednika. Je li Hrvatska zbog te trakavice zakoračila u ustavnu krizu? Ne, kažem, ja mislim da ne. Osim, jer je jasno rečeno, zamjenik predsjednika funkcionira kao predsjednik. Tu nema problema. Dobro. Što međutim ako se njemu nešto dogodi?
Je li onda problem u tom slučaju? Onda je veliki, jer nemamo zamjenika zamjenika. I onda je ta ustavna kriza? Onda je ustavna kriza. Jer onda nema načina izbora. Uh-huh. Jer ja odem, vi me zamjenjujete, ok, zamjenik predsjednika, ali to je zapravo svejedno. Međutim, vama se, ne daj Bože, nešto dogodi, mi nemamo način izbora zamjenika zamjenika i to bi bila kriza. Međutim, naravno se da gospodin Mrčela je u dobrom zdravlju, da tih opasnosti nema, ali je moguće da će to trajati mjesecima, pa čak i godinama, jer su doista se našla dva ovna na brnu. Sad je neki dan neko rekao, jedan će pasti, a šta ako oba dvojica padu? Što je isto moguće sa tog brna. Onda imamo još jednu poteškoću u kojoj oni ni ne razgovaraju, što je doista veoma neobično. Niti na ovim protokolarnim prilikama kakve su bile sada u Brezovici. I vidjeli smo jednu veoma neobičnu stvar, dopustite mi da to kao stari profesor kažem. Premijer je pozdravio predsjednika države, premijer je već sjedio kad je predsjednik došao. Svaki protokol kaže da svatko mora ustati kad pozdravlja predsjednika države. Ako netko nema simpatija za Milanovića, to sam ja. Ali Milanović je predsjednik države. I Plenković je trebao makar napraviti neki znak, ovakav malo, da ustaje sa stolca kad pozdravlja se s predsjednikom države. On to demonstrativno nije napravio. A Plenković sigurno zna da to treba napraviti. Milanović je njega spomenuo, ovaj njega nije spomenuo. Dakle, tu će opet biti, prije toga je Milanović puno ružnije napadao Plenkovića nego ovaj njega. Ali je ovog puta bio Milanović puno pristojniji od Plenkovića. Dakle, te stvari idu ovako. To su non-stop neka natezanja. Dakle, kako ste odživjeli kad je predsjednik dakle, dobacio... Bog partizani. Kako ste partizani? To su njegove vice u smislu kao ja sam od uvijek bio tu, a vi niste. Vi ste kao novi dečki. Značajna je stvar vjerojatno da je došao premijer i da vlada to organizira, ali nasuprot pričama u novinama jučer i u medijima i tako dalje, ja ne mislim da je bitan problem odnos spram antifašizma u Hrvatskoj. Bitan problem je odnos spram fašizma. Uh-huh. Antifašizam je jedan od načina odnosa spram fašizma, ima i drugih, manje oštrih, manje radikalnih. To je nešto što je problem, o tom treba razgovarati, a to se uglavnom ne spominje, nego se onda kaže jedanput godišnje, eto njih, oni su bili u Brezovici, ovi kažu to nije bio odret, nego je bio nekakav, tako da kažemo, izlet u šumu. Drugi kažu bili su prva jedinica koja se borila u okupiranoj Evropi. Milanović kaže, ima država kao Belgija, Danska, ako nisu imali pokret otpora. Danska imala naprosto uzorno organiziran pokret otpora, njima je uspjelo sve židovke i židove prebaciti u Švedsku, ilegalno. To je nešto nevjerojatno, u kojem je kralj sudjelovao u pokretu otpora. Ali, naravno, Milanović kao pravi čovjek svojeg tipa doživljava pokret otpora samo kad bombe bacate, sve drugo mu se čini malo ovako njonjastim. Dobro, da apsolviramo Zlatu Đurđević. Iz HDZ-a kažu kako je pristala biti dio protuzakonitog pa protuustavnog postupka. Ja to ne znam. Oprostite, ja to ne znam. Da. Ja pretpostavljam da je ona bila u kontaktu s Milanovićem prije nego što se sad prijavila. Mm-hmm. Ona se sad prijavila kao i svi drugi. Mm-hmm. Pretpostavljam da Milanović prije toga nije nju naveo kao kandidatkinju, a da s njom nije razgovarao. Ali ja pretpostavljam da je gospođa Đurđević kao profesorica prava u situaciju u kojoj se obratio predsjednik države, rekao kolegice, biste li prihvatili da vas kandidiram za predsjednicu države, ali za predsjednicu Vrhovnog suda, proste, smatrala da se može očekivati da će predsjednik to učiniti u skladu sa zakonom. Kako vi mene kandidirate za predsjednika Vrhovnog suda, neću reći, prostite gospodine predsjedniče, hoćete li to učiniti u skladu sa zakonom? Pa to bi bilo glupo i bezobrazno. Pokazalo se da je trebala to napraviti, ali očito da to nije nešto što možete očekivati kao obvezu, jer vas je predsjednik države pitao hoćete li biti kandidatkinje. Vi kažete hoću. Uh-huh. Pretpostavljajući da to znači da će se u skladu sa zakonom, ili ja ne znam, mogla je pretpostavljati, što je ona pretpostavlja, ja ne znam, ali mogla je pretpostavljati da će se raspisati natječaj, ona će se prijaviti, a on će nju po ostali kandidate zabrati koju smatra najbolje. I to mi se čini potpuno legitimno. Kad je započeo taj vaš sukob između vas i predsjednika Zorana Milanovića? Oštre riječi su isto nedavno pale. Dakle, predsjednik je kazao
kako ste na Haški sud išli svjedočiti protiv Hrvatske države i nazvao vas udbaškim drukerom. Vi ste njegov pristup Hagu usporedili s onim srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića. To je počeo prije nekoliko mjeseci u jednom njegovom intervju u RTL-u gdje on mene optužio za razne zločine. Njemu se udba puno mota po glavi. To vjerojatno ima veze s nekim drugim stvarima, a ne sa mnom. A je li točno da ste vi bili pod kontrolom udbe? Ja sam bio na popisu ljudi koji ima udba pod prismotrom od proljeća 68. godine. O tom postoji dokumentacija. Do 90. A gdje je ta dokumentacija? U pretpostavljanju od arhivu. Neke stvari je Globus objavljivo, neke stvari je Nacional objavljivo. Objavljivani su dijelovi iz toga. Ja sam bio, to se može jasno ustanoviti pod tom prismatrom, o tom uopće nema spora. Dakle, ja nisam bio njihov suradnik, ja sam bio neko koji je smatran na onoj, tako to se zvalo, anarcho-liberalna strana. Oni su imali takozvanu nacionalističku stranu gdje je bilo recimo 90% kapaciteta državne sigurnosti i ovu lijevu anarcho-liberalnu gdje je bilo recimo 10%, smo bili malo brojni, manje opasni kao što se pokazalo. Ja sam na tom popisu stalno bio, ali kakve to veze ima sa svjedočenjem u Hagu 15 godina nakon propasti Jugoslavije, to je potpuno nejasno. Ja sam svjedočio u Hagu kao pred Haškim sudištem koje je bilo po ustavnom zakonu Hrvatski sud. I Bauk je to dobro prigovorio Milanoviću. Na koncu to je činio Mesić s kojim je Milanović u najboljim odnosima. Danas nije uvijek bio. Mesić je također tamo svjedočio, mnogi drugi ljudi. Činili smo ono što je bila naša građanska obveza. Svjedočili smo, stvari su se pokazale na suđenju veoma jasnima i one su završile time da je oslobođeno tih troje generala. Ja nisam za njihovu korist svjedočio, da me se ne bi krivo razumijelo, ja sam bio svjedok tužiteljstva, ali ja sam iznosio činjenice do kojih sam ja bio došao u radu u Helsinškom odboru, uz napomene koje je ovdje jako važno. Dovedena su u sumnju neka imena koje smo mi imali na popisu mrtvih, s pravom, ja sam to tamo odmah priznao. Međutim, nikad ni jedno ime, ni u popisu Haškog sudišta, ni u popisu DORH-a, se nije pojavilo koje se prethodno nije pojavilo u izvještajima Hrvatskog helsinškog odbora. Mi smo bili prvi koji smo 95. Ja sam držao konferenciju za novinare u ime Helsinškog odbora 10.8.1995. godine, jer su svi drugi ljudi iz odbora bili na moru, to je tako doba godine, u kojoj sam prvi puta govorio na osnovi prvih nalaza o ratnim zločinima, odnosno zločinima na civilima, tad nismo zvali to ratnim zločinima, jer nije još bilo jasno kako se ratna situacija. I to je izazvalo strašnu histeriju. Napao me, recimo, jedan zaista fini novinar, inače Živko Kustić, napao me Dražen Budiša, nazvao me Mate Granić, je rekao Puhovski, to nemojte raditi, vidite kud to vodi. Ja sam rekao, vi znate, znam ja što se događa, nemojte to raditi. Kasnije su svi prihvatili. Prvi dan su govorili, to je neviđena čistoća ratovanja. Nikad nije bilo tako čistog rata kao što je bilo operacija Oluja. Onda se pokazalo da to bilo stvari kao u svakom ratu koje nisu baš tako čiste. I to je izazvalo nezadovoljstvo, ali zašto je Milanović preuzeo ovu funkciju tuđmanovsku, današnju, suverenističku, koju izdaja suditi u inozemstvu, a taj suverenizam zapravo liči na udbu. Udba je principijalno smatrala sve što se događa u inozemstvu sumnjivim. Ja sam bio prvi put na listi udbe zato što sam bio u Njemačkoj kao student. Njima se činilo jako sumnjivim da se neko iz Njemačke mota pa se u Hrvatskoj pojavlja pa je bio sa njemačkim ljevičarima. Ono. Dakle, imaju taj strah, averziju spram inozemstva, tako nešto je naslijedio, izgleda i Milanović, ne od mene, od nekog drugog kumu i bliže od mene. Da. Odnosi dakle dvije političke stranke, velike, najveće, HDZ, SDP, nakon lokalnih izbora. HDZ dakle izgubio Split, ali drži županije. Može li se za tu dakle stranku reći da je izborni pobjednik ovih lokalnih izbora? HDZ je prošao, po mojem sudu, manje loše nego što se moglo očekivati. Ja imam, međutim, osjećaj da to Plenković ne shvaća. Plenković se ponaša kao da su izgubili izbore.
Ja sam siguran da nisu izgubili izbore, nisam baš siguran da su pobjedili. Pa da li je njegova zasluga taj rezultat? Djelomično je sigurno. Jer ima on punu kontrolu na tim lokalnim razinima? Nema, naravno, ali ima dobrim dijelom kontrolu. Aha. I uvijek imate ove ljude koji malo hoće se pokazati podmetrući klipove pod kotače, jer ih nisu izabrali u nekim lokalnim izborima, stranačkima na nekom mjestu itd. Oni su imali takvu situaciju u Županji itd. Su ljudi koji su izašli iz HDZ-a, protiv HDZ-a pobjeđivali slično. Dakle, ta situacija je tipična za velike stranke, ali tipično je za velike stranke da gube lokalne izbore kad su nacionalno na vlasti, na državnoj razini. HDZ ih sigurno nije izgubio, nije baš Bog zna kako pobjedio, kao što je to rekao Plenković. Ali ponavljam opet, usuprot svojim riječi, Plenković se ponaša kao da je izgubio izbore, nervozno reagira i to ne razumije. SDP je od potopa na lokalnoj razini spasila pobjeda Marka Filipovića. Tako je. Hoće li Grbin nakon lokalnih izbora uspjeti konsolidirati SDP? I Varaždin ih isu spasio, to je doista veliki uspjeh. Makarska je veliki uspjeh za SDP. Međutim, njihov problem je, po mom sudu, prije svega ne toliko organizacija kao što svi govore, koliko orijentacija. Njih možemo gura u desno. Pa vi ste kazali za SDP kako je pristojna, desna, konzervativna strana. To bi mogli biti. Jeste se šalili? Ne, ja to ozbiljno mislim, ja stalno govorim. Godinama govorim, ne samo ja, Hrvatskoj treba pristojna, desna stranka. Što to znači pristojna? To znači da nisu ustaše, to znači da nisu radikali u smislu fizičkih obračuna. A desni po čemu? Po tomu što su za poredak. Desni su za poredak, desni su za one kojima bolje ide protiv onih kojima loše ide. SDP nije bio na strani siromašnih. SDP nije bio na strani manjina već godinama. Bio je nekada. Ali zadnji godinat kada je došao Milanović, koji je sam za sebe rekao da je kalvinist i liberal, oni nisu bili na strani sindikata. Pitajte ljude iz sindikata koliko puta su imali sastanke sa Milanovićem, koliko recimo sa Jadrankom Kosor. Kako gledate Grbina kao lidera SDP-a? Ima li budućnost? Gledam ga zdola kao i svi drugi, jer on ima 2,10. Ali ja ne mislim da on ima neku naročitu budućnost. Kapacitet? On je maknuo Bernardića. I to je pokazao sposobnost, ali ja mislim da on dalje ne zna šta bi se... Je li on lider? Nije. On naprosto nije lider. On naprosto nije čovjek koji može... On kad kaže jake riječi ne zvuče dobro. I HDZ i SDP nisu dobro prošli u Zagrebu, iako je u konačnici SDP, zahvaljujući upravo Možemo, na vlasti. A može li zagrebački SDP jačati zahvaljujući Jošku Klisoviću, koji je postao šef Zagrebačke gradske skupštine? Dogodilo se nešto nevjerojatno, da je SDP peta stranka u Zagrebu. Da je HDZ jači od SDP-a u Zagrebu. To je potpuno nevjerojatno, ali se dogodilo. I da nakon toga SDP je dio pobjedničke koalicije, otprilike kao Francuska nakon kraja Drugog svjetskog rata. Da je Klisović predsjednik skupštine kao pristojan čovjek i... Ima veću plaću od Tomaševića. Tako je, protiv njega niko ništa nema. I on će biti dobar čovjek da ide na prijeme. Tomašević nije čovjek koji bi volio ići na prijeme, a Klizović, što bi rekla, moja baka dobro nosio djelo i mogu bi na prijeme malo reprezentirati Zagreb itd. Međutim, to nema veze sa socijaldemokracijom. Pogledajte njihove ljude u tom. Pa se tamo se pojavljuje Mali Račan. To ima samo u Sjevernoj Koreji i kod ovoga Izetbegovića da sinovi nasljeđuju tatinu stranku. Ovakav tip koji nema nikakve veze sa socijaldemokracijom, koji je nekakav kao PR stručnjak, sad je jedan od ljudi koji vode pregovore, molim vas lijepo, vode pregovore sa Možemo. Ovi Možemo su se doslovce od ceste nadalje izborili za svoju poziciju, a ovaj to naslijedio tate. Je li, dakle, Možemo upravo uzelo te glasove od zagrebačkih SDP-ovaca? I ne samo od njih, nego i svi koji su bili protiv, velikog broja ljudi koji su bili protiv Bandića, nema dovoljno na toj strani. Pitanje je kako će oni očuvati te glasove, mogu li se oni organizacijski ustrojiti da budu dovoljno jaki i da igraju neku ulogu A u gradu, B u parlamentu, C za 3 godine na nacionalnoj razini. To sam htio pitati. Očekujete li da Možemo na nacionalnoj razini može, dakle, izgurati SDP kao treću političku opciju?
Moguće, ali nisam uvjeren, tu treba jako puno posla. Pa jeste, oni sad imaju zapravo svega 2-3 točke u Hrvatskoj, ne računajući veliku stvar u Zagrebu. Ali iz lokalnih izbora se glasovi ne prenose na nacionalnu razinu. Barem Bandić je to pokazao. Ima li Tomašević u ovom trenutku potpunu kontrolu nad Zagrebom? Nema. Što je, u čemu je problem? I neće jako dugo nimati. Jer je to ogroman aparat. Vi naprosto morate kroz sve te sobe proći. Vi Kako morate... se treba ponašati? On se mora ponašati tako da se odluči komu je Joža Manolić. Sa malim slovom, ne živi Joža Manolić. Dakle, neko ko će od starog tima k njemu preći i prenijeti mu one unutrašnje stvari koje nisu u papirima, koje nisu u dokumentima. A to nije teško barem dobiti. Da, ali nekog možete imati povjerenje. Jasno. Tomašević, kada su u pitanju veliki projekti poput bolnice u Blatu, ovisi o Plenkoviću. Kako će ta suradnja biti? Ono ovisi o Plenkoviću, o čitavom nizu stvari. Aha. Ja mislim da Plenkoviću odgovara jačanje Tomaševića na uštrbu SDP-a na nacionalnoj razini, da oni ne dijele biračko tijelo i da racionalno gledano Plenković nema razloga biti protiv Tomaševića. Hoće li jedna od testa nove vlasti u Zagrebu biti sama obnova? To je test za sve. Pa se to uopće nema obnove, nema ovo od obnove. To je jedan užasan skandal koji se događa od Čučerja do trga Bana Jelačića. To je nešto strašno. Pa se pet kuća je valjda obnovljena, doslovce pet. I to je nešto što će biti stvar gradske uprave, ali ona će imati opet, morati ovisiti o fondu, o ministarstvu i tako dalje. Vidim kako je potres promijenio percepciju građana o vladajućima, ono što smo pričali. To se dogodilo u Petrinji gdje je vlast izgubio gradonačelnik Dumbović. Ali Škoro kaže kako Domovinski pokret u Zagrebu da je doživio uspjeh. Je li im uspjeh i činjenica da je Škoro ipak izgurao Pavičić Vukičević iz drugog kruga? Je, jer je on dobio u drugom krugu mogućnost da se kandidira protiv Plenkovića. On u drugom krugu uopće nije zapravo razgovarao, ni u prvom nije puno, u drugom uopće nije razgovarao o lokalnim temama, nego je rekao ja sam branitelj hrvatskih, katoličkih, patriotskih, dakle domoljubnih vrednota. To nitko drugi ne čini u ovoj zemlji, a pogotovo ne čini Plenković i HDZ nego ja. Jer njemu cilj uopće bio postati gradonačelnik? U kampanji ste izjavili kako se on pozicionira za neke druge političke sukobe i kako mu je zato važno da ne bude preloš rezultat. Tako je. I on je dobio svojih 100.000 i on se hoće pokazati kao neko ko, kako je rekao stari rok, su rekli stari rokeri, piha za ovratnik Plenkoviću na desnici. Je li Pavičić Vukičević uopće imala šanse da izabrala neku drugu retoriju? Imala je šanse po ovom sudu. Što je trebalo učiniti? I ona je relativno dobro prošla s obzirom na celu, tako da kažem, prtljagu koju ima na sebi. Njoj je trebalo malo veća izlaznost. Oni nisu postigli da njihovi ljudi izađu na izbore, ali u ovoj općoj populaciji su bili preslabi i oni su prije uspjevali u Bandićeva doba svoje ljude izvući. Ti njihovi ljudi su djelomično otišli drugima, prije svega Škori, ali većinom nisu izašli na izbore. To je njihov štetio. Kako komentirate da je ona jednostavno nestala s političke scene? Dakle, evo, odlazi ona je bila potrošiva u znanstvenu karijeru. Nažalost, ona je bila potrošiva roba, ona je na to pristala. Ona je htjela otići u Švedsku pa se odlučila da ostane. Ona će pokušati nešto u školstvu i ne znam što raditi. Neko bude sa srećom. Ona je čitavo vrijeme bila druga, treća violina i to je tako funkcioniralo. Tako da ona kad nije bilo Bandića doista bila, tako da kažem, namjesnica koja je obavljala posao i tako je stvari završila. Milan Bandić je, da je ostao živ, jel bi uspio pobijediti Tomaševića? Zbog potresa ili čega? On je izgubio izbore na potresu, to je po mom sudu potpuno jasno. Kad smo vidjeli na televiziji da se Plenković i Milanović, koji se Milanović teško budi rano jutro, ali ga je valjda potres probudio, pojavili na ulici prije Bandića, to je bilo nezamislivo prije 2 godine. Bandić je bio čovjek koji 6 sati jutra trčao okolo, čistio snijeg, izvlačio vodu iz kanalizacije, ne znam pojma šta. Na jedan put nema nigde Bandića. I to je bilo jasno, on izgubio taj nerv koji ga je činio posebni. Kakav god bio da bio, Bandić je bio čovjek koji je trčao okolo od kvarta do kvarta, doista znao svaku ulicu u Zagrebu i svaku kuću ako treba i svakog čovjeka koji stanuje u toj kući. I ovdje on zakazao. Ima li njegova stranka, budućnost bez njega? Nikako. Prije svega, ona se zove po mrtvom čovjeku. Stranka koja se zove po mrtvom čovjeku, a koji nije imao nekakvu ideologiju, a Bandić je nije imao, je potpuno besmislica. Gospodin Puhovski, evo, upravo smo završili sa emisijom. Hoćete li se ovo ljeto odmoriti, otići negdje na more? Odmorit se hoću, nadam se da ne moram na more. Eto, hvala još jednom i vama, poštovani gledatelji.
Posljednja emisija ove sezone, dakle, želje svima vama, odmorite se, napunite baterije i pripremite se za još jednu jesen, zimu, što već. Hvala još jednom i laka noć.